Žigu bigula. Žigu bigule. Navela za primjer šta ona radi i kako radi, upravo je to uradila. Rekla sam ti, prema tome, te male porice, jeftine, može nekog drugog, da mene nikad nije mogla, zato me je mrzila, a uvijek kad joj je šta trebalo, ni mogla, što ne bi ne znala, kakva sam što se tiče toga. Ima.